Pozdrav svima, ja sam Dora, ovo je Ivana, mi smo iz arhitektonskog studija 3LHD. 3LHD je zagrebački ured usmjeren na interdisciplinarne metode, znači bavimo se arhitekturom, krajobraznim i pejzažnim oblikovanjem, dizajnom i umjetnošću. To je zagrebački studio koji vodi 5 partnera, Saša Begović, Marko Dabrović, Tatjana Grozdanić-Begović, Silvija Novak i Paula Kukuljica. Naš tim broji preko 70 članova. Neki od projekata s kojima ste možda i upoznati, ovo je naš studio na Kvaternikovom trgu, bivša kina Urania, Grand Hotel Park u Rovinju, kampus Infobip, te naša današnja tema, Rimac Kampus. Projekt Rimac Kampus krenuo je 2019. godine na inicijativu klijenta. Naš klijent, tada su se zvali Rimac Automobili, danas Grupa. Oni su proizvođači superbrzih električnih automobila i komponenti i tehnologije koju usputno razvijaju i dalje praktički razvijaju za ostale proizvođače u autoindustriji. Oni su u to vrijeme bili razvijeni na više lokacija i želja im je bila da smjeste sve na jedno mjesto, znači proizvodnju, razvoj i poslovne objekte. Našli su svoju idealnu parcelu u blizini Zagreba, nedaleko njihove središnjice u Svetoj Nedelji, na lokaciji koja je bila vrlo dobro logistički povezana. Njihova idealna parcela nalazi se u blizini naselja Kerestinec na površini od 220.000 kvadrata. Samo da dobijete osjećaj što je 220.000 kvadrata, ovo je naša parcela u mjerilu postavljena na centar grada Zagreba. Sama parcela ima jednu fokalnu točku, to je renesansno-barokni dvorac Erdedi, koji nam je u stvari uvjetovao maksimalnu visinu izgrađenosti. Konzervatorski uvjet je bio da ne smijemo visinom preći visinu vijenca dvorca. Topografiju smo iskoristili kao u našu prednost, iščitali smo neke informacije i postavili smo glavne volumene na način da postignemo vizualno balansiranu vezu sa dvorcem i prirodom, a opet da naglasimo dvorac, tako da su objekti postavljeni oko neke zamišljene ose koja naglašava sam dvorac, a ostali sadržaj, društveni i javni, su zakopani ispod terena, ispod zelenih površina. Da bi dobili svjetlost, otvorili smo otvore u zelenu obliku atrija i svjetlika. Sam kampus dizajniran je na principu krivelja koje smo iščitali iz samog dizajna automobila i kretanja automobila, tako da je i cijeli teren i sve fasade su u stvari neke iščitavanje kretanja automobila i ljudi. Tako da je sam teren je formiran u obliku rampi da praktički nema nikakvih barijera, nema nikakvih fizičkih barijera, sve je dostupno. Arhitektura je sa doživljenjem 360, ne postoji stražnja strana. Kampus je zamišljen kao da je otvoren za sve vanjske korisnike. Imamo dva glavna objekta, to su uredska zgrada i proizvodni pogon. Njih veže kopča restorana koja je praktički mjesto susreta svih korisnika internih i vanjskih. Sam restoran je prekriven zelenilom, orijentiran je na javni trg, te sa druge strane na zelenu livadu sa ovcama gdje se nalazi i vrtić. Sama zgrada uredske zgrade je, za razliku od proizvodnje, vrlo ekstrovertirana, znači orijentirana je na okoliš. Zgrada je slobodnog oblika, ponavljamo krivulje koje prate oblik terena i ostatka kampusa. Traka ureda sa popratnim sadržajima je postavljena oko dva velika atrija koji su različitih karaktera. Imamo zeleni atri i auditori. Kod oblikovanja fasade bila su nam bitna dva principa. Prvi princip je da omogućimo maksimalni pogled na okolno zelenilo, a drugo je bilo maksimalno da omogućimo prirodno osvjetljenje. Osvjetljenje je dvostrano i indirektno preko ostakljenih atrija te preko fasade sa konzolnim strehama. Znači zaštita preko konzolnih streha u stvari omogućuje kontinuirani nesmetan pogled na okolinu. Duljina strehe i otvorenost fasade, znači
postotak otvorenih i punih elemenata definiran je već u ranim konceptualnim fazama zajedno sa tvrtkom Transolar, s kojima smo izrađivali različite vrste simulacija vezano za osvjetljenje i kut upada svjetlosti. Rađeno je stari na metodi High Comfort, Low Impact, da kako bi postigli čim veću ugodu korisnika u prostoru, te prostore koji reagiraju na vanjske klimatske promjene. Ove naše simulacije direktno utječu na oblikovanje same fasade. Ona nam je pomogla da definiramo duljinu strehe od 3 metra koja je kontinuirana po cijeloj zgradi radi jednostavnosti izvedbe, te da odaberemo materijale na fasadi i postotak punih i ostakljenih dijelova. Postotak punih i ostakljenih dijelova je izravna posljedica orijentacije te prostora koji se nalaze iza fasade. Imamo manje prostore koji zahtijevaju veći postotak punih dijelova i veće uredske prostore koji zahtijevaju veće ostakljenja, a sve je to vezano radi sam volumen prostorija i radi efikasnosti i smanjene potrošnje energije prilikom zagrijavanja, to je grijanja i hlađenja ventilacije. Sam princip grijanja, hlađenja, ventilacije za ovaj dio uredske zgrade, odnosno uredskog trakta, predvidjeli smo ufa distribuciju svježeg zraka preko podnog plenuma, tako da nemamo kanalni razvod koji vodi direktno distributere, već korisnik sam ima fleksibilnost za te distributere, ovisno o dispoziciji ureda, premjesti gdje želi. Usis zraka je preko stropa, na taj način smo postigli vertikalnu distribuciju zraka bez miješanja tlaka i ocisa. Omogućena je i prirodna ventilacija preko fasade, preko onih punih dijelova koje smo ranije prikazali, to su ventusi i korisnici imaju mogućnost dovoda svježeg zraka izvana. Grijanje, hlađenje preko sustava panela u stropu te ventilokonvektora. Sve ove odluke bile su nam vrlo bitne kako bi postigli ugodu korisnika u prostoru i smanjili potrošnju energije. Sam proizvodni pogon je zgrada od oko 75.000 kvadrata, te će se unutra odvijati research and development, proizvodnja baterija i proizvodnja električnih automobila. Trenutno, kao što smo i rekli, je proizvodni pogon u izgradnji, te bi do ljeta trebala zgrada biti useljena. To je najveća takva proizvodna građevina u Republici Hrvatskoj. Što se tiče osnovnih principa prema kojima smo zapravo radili proizvodni pogon, to su fleksibilnost. Fleksibilnost je znači proizašla iz investitorovih zahtjeva obzirom na njihove potrebe i proizvodne procese. Zatim brzina i jednostavnost izvedbe građevine, te održivost i energetska učinkovitost. Sama građevina je kompaktna i spljoštena građevina, znači puno je različitih funkcija koje su objedinjene pod jednim krovom. Zašto je oblikovanje tako? Znači prvo pazili smo na faktor oblika, to jest različite funkcije smo stavili pod jedan krov kako bi se odnos oplošja građevine i odnos grijanog volumena zraka što više smanjio. Također, građevina je punoplošno povezana sa tlom. Tlo je inertno i sporo, znači sporo mijenja temperaturu. Sa ova dva principa smo postigli to, znači da su manji gubici energije, a također smo i racionalizirali potrebnu količinu toplinske izolacije na zgradi. Građevina je, znači sama građevina proizvodnog pogona je postavljena na zaravnati plato i sama visina tog platoa je odredila i kotu gotovog poda građevine kako bi se zapravo teren što manje kopao i kako bi se minimizirali zemljani radovi. Kako je građevina jako velika, velika pozornost se dala znači odabiru materijala. Sama fasada je opsega 1 km. Te se odabrao sustav slagane fasade, znači to je fasada koja je 100% se može reciklirati, te je dosta fleksibilna i brzo se montira, što korespondira sa zahtjevima investitora u slučaju, znači da moraju nešto izmijeniti na fasadi, ovo fasada im to omogućuje. Kao završna obloga fasade odabran je reflektivni aluminij,
jer smo željeli, znači, da sama zgrada reflektira okolinu u kojoj se nalazi i da se dematerializira. Aluminij je također veoma dugotrajan i ne hrđa. Osnovna nosiva konstrukcija je rađena po principu, znači, kako se radi većina industrijskih građevina. Stupovi su prefabricirani armirano-betonski, a konstrukcija je čelična. Prilikom odabira osnovne nosive konstrukcije krovne razmišljalo se i o drugim materijalima poput drveta, ali odabran je čelik zbog svoje fleksibilnosti, jer znači, proizvodnom pogonu je potrebno puno instalacija. Tako čelik omogućuje, znači, sa svojim oblikovanjem rešetki da te instalacije prolaze kroz njega, a također veliki faktor je bila i dostupnost, tj. Lokalni izvođači, kako bi se smanjio trošak prijevoza i CO2 otisak samog prijevoza. Unutar građevine uveli smo atrije, znači građevina je introvertirana i za sam proizvodni proces zapravo sunčevo osvjetljenje smeta, ali zbog ugode ljudi i samog, znači, ugode boravka u prostoru, uvedeni su atri, znači uveli smo prirodno osvjetljenje, provjetravanje, također uvođenjem zelenila u unutarnji prostor dobije se, znači, smanjenje buke, ali također doprinosi zdravlju samih zaposlenika, ali i povećava njihovu produktivnost. Na sjecištu dvaju glavnih osi građevine postavljen je atri kojeg mi zovemo veliki atri. Znači, to je mjesto okupljanja zaposlenika gdje oni u svojoj pauzi mogu doći bez da izlaze iz same zgrade, jer je građevina jako velika, mogu doći i biti u prirodi. Također imamo male atrije u uredskom prostoru, znači na katu tvornice nalazi se uredski prostor od gotovo 200 metara duljine koji je open space plana i uvođenjem atrija zapravo u taj izuženi prostor uveli smo prirodno osvjetljenje, zelenilo kako bi dodali neku veću kvalitetu tome prostoru. Prilikom projektiranja svih staklenih stijena, kao što smo vidjeli recimo i za uredsku zgradu, tako i ovdje, znači detaljno svaka pozicija je detaljno analizirana obzirom na svoju orijentaciju kut upada sunca. Znači, za sve staklene stijene radi se studija osunčanja, te se radio izračun danjeg svjetla, znači uz pomoć ovih nekih proračuna koje radimo mi ili s našim suradnicima, zapravo odabire se optimalni tip ostakljenja te optimalna količina i količina zaštite od sunca. Također za svaki prostor radi se i svjetlotehnički proračun, znači koristi se LED rasvjeta koja koristi troši puno manje energije, ali također, znači, za svaki prostor se zasebno ređuje tip rasvjete te temperatura kako bi opet korisnicima te zaposlenicima prostor bio ugodan za boravak i rad. Što se tiče, znači, grijanja i hlađenja te ventilacije, korišten je takozvani sustav displacement ventilation, znači svježi zrak ulazi sa stropa dok otpadni zrak se izlazi uzima se u blizini poda. Sustav je prilagođen, znači, godišnjim dobima, te je također prilagođen svakom prostoru, jer kako imamo puno funkcija, tako i svaki prostor ima svoje potrebe. Energetski koncept kampusa izrađen je u suradnji sa Laboratorijem za energetsku efikasnost Fakulteta strojarstva i brodogradnje, te je dalje razrađivan sa našim projektantima suradnicima. Ovdje je bitno napomenuti, znači, da su potrebe za hvacače biti 100% potkrepljene iz obnovljivih izvora energije. Također, unutar kampusa se nalazi prva električna lakirnica u Republici Hrvatskoj. Inače su sve plinske, ali investitor je odlučio ukinuti plin kao energent i, znači, cijeli kampus je na struju. Ovdje je također bitno napomenuti da je osnovni izvor energije, znači su dizalice topline, voda, zrak.
Također, u kampusu je predviđeno sekundarno iskorištavanje oborinske vode. Znači, oborinska voda se prikuplja, prolazi proces ultrafiltracije, te se ta voda planira koristiti za navodnjavanje i kao potrošna voda u sanitarijama. Inače, nakon procesa ultrafiltracije voda dolazi skoro na razinu pitke vode. Cijeli krov proizvodnog pogona je planiran kao solarna elektrana koja će pokriti više nego dovoljno potrebe cijelog kampusa za električnom energijom. Također, prilikom projektiranja koristimo BIM softvere, znači 3D informacijske modele, kako bi zapravo povećali efikasnost. To znači da zapravo sve što mi nacrtamo kao 3D objekt i onda tako po istom principu rade i naši suradnici i onda sve te 3D modele mi zapravo kombiniramo u softveru kako bi zapravo što jednostavnije otkrili moguće greške ili se međusobno uskladili. Također, unutar tvrtke razvijamo našu platformu Volume koja nam služi za plasman nacrta kao i za dijeljenje informacija. Zapravo cilj i korištenja tih softvera i platforme Volume je da se smanji printana dokumentacija i da se poboljša efikasnost izrade projekata. Hvala vam na pažnji.